Prvi međunarodni festival umjetnosti i tolerancije Labina otvoren je jučer u predivnom ambijentu labinske starogradske jezgre. Ondje je bila i naša kamera. Mladi udaraljkaši Bum Bam ansambla iz umjetničke škole Matka Brajše Raša na Labin glasno su na Torionu nagovijestili početak prvog međunarodnog festivala umjetnosti i tolerancije Labina. Uslijedilo je svečano otvorenje. U vodini rata i svih gluposti koje se dešavaju, mislim da je uputno graditi mostove, pokušati spojiti i biti primjer za spajanje. I zato smo svi skupa u tom, ajmo reći, organizacijskom timu, ali u tom kreativnom timu došlo do ideje da bi bilo dobro da napravimo nešto gdje ćemo se svi dobro provesti i gdje ćemo svi skupa poslati jednu poruku mira, poruku tolerancije i poruku ljubavi. Želim zahvaliti zbog toga i izbornici, ideatoru, ministrici, domaćici, gradonačelniku i svima vama Labinjanima što ste cijelo Istri, ali mnogo šire, podarili još jedan festival koji nam u ovim čudnim vremenima stvarno treba. I zato za kraj, budimo tolerantni, uživajmo u umjetnosti. Na početku smo čuli da ćemo ovdje imati priliku da čujemo zapravo mnogo jezika i to je tačno, ali se samo djelimično slažem sa tom tezom. Zapravo, jezik koji ćemo čuti na ovom festivalu je univerzalan i razumemo ga svi, a to je jezik umjetnosti. Za izuzetan doprinos kulturi grada Labina posebna je nagrada uručena Čedomiru Ružiću, koji je izrazio svoje zadovoljstvo ovakvim festivalom u Labinu. Prva informacija kad mi je gradonačelnik rekao da će se to realizirati, to je upravo bilo ostvarenje mog sna, ne samo moga, nego svih mojih i članova dramskih družina koje smo započeli još davne, 83. i koji smo sa prvom našom predstavljali cijelu regiju na festivalu kazališnih amatera Hrvatske. Znači, a srednjoškolci. Čast da otvori festival pripala je domaćici Labine Miji Begović. Proglašavam prvi međunarodni festival Labina otvorenim! Nakon svečanog čina uslijedio je originalni glazbeni stand-up show proslavljene harfistice Doris Karamatić, Me, Myself and Harp. Festival traje do subote, a ulaz na sve izvedbe ove večeri kao i cijeloga festivala potpuno je besplatan. Podsjetimo i na humanu notu Labine. Na svakoj festivalskoj lokaciji u vrijeme nastupa nalazit će se i kutija za dobrovoljne priloge posjetitelja za nabavku fiksnog mamografa za cijelu Labinštinu.